Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. Na drugim izvanrednim izborima za gradsko poglavarstvo Osijeka pobjedu je 31,31% odnijela Hrvatska stranka Pravo i osvojila 9 mandata u vijeću. Koalicijska lista Hrvatskog demokratskog saveza Slavonije i Baranje i Hrvatske seljačke stranke dobila je 23,63% glasova i osvojila 6 mjesta u vijeću. Treća lista Hrvatske demokratske zajednice s 20,12% glasova i osvojenih 5 mjesta u vijeću. Izborni prag prešli su i lista Socijaldemokratske partije Hrvatske koja je dobila 11,93% i osvojila 3 mjesta, te koalicijska lista Hrvatske narodne stranke, Hrvatske stranke umirovljenika i Zelenih Hrvatske sa 8,7% glasova koji su osvojili 2 mjesta u vijeću. 3 su osobe više poginulo u prometu nego lani, odnosno smrtno ih je stradalo 44. Konstantno veliki broj prometnih nesreća najviše zabrinjava policiju, rečeno je danas na iznošenju izvješća o stanju sigurnosti i rezultatima rada u policijskoj upravi Osječko-baranjskoj. Inače, broj kaznenih djela lani bio nešto manji nego u 2006. godini. Za istaknuti je i kako je lani bilo više požara i to za čak 149. Hitnom intervencijom vatrogasaca koji su na mjestu potonuća postavili plutajuću branu za sprječavanje utjecanja štetnih tvari, goriva i maziva ispod tonulog broda Dora, zaustavljeno je širenje naftne mrlje rijekom Dravom. Vađenje broda je planirano za danas, pri kojem bi bili uključeni i ronioci iz DPA Mursa. Osječki proljetni sajam je zatvoren. Ostao je najposjećeniji među manifestacijama koje se redovito tijekom kalendarske godine održavaju na Pampasu. Teško je ocijeniti o kojem broju posjetitelja je riječ. Kao što je poznato, ulaznice se nisu naplaćivale, kao ni parking, no prema procjenama sajmom je prošlo između 30 i 40 tisuća posjetitelja. Gradsko društvo Crvenog križa Osijek u suradnji s odjelom za transfuzijsku medicinu kliničke bolnice Osijek svaka 3 mjeseca organizira akciju dragovoljnog darivanja krvi za djelatnike gradskog prijevoza putnika. Ova humana akcija uvijek okupi veliki broj dragovoljnih darivatelja krvi, a iz GPP-a stižu informacije o besplatnom prijevozu za sve dragovoljne darovatelje krvi. Ansambl dječje kazališta Branka Mihaljevića iz Osijeka tijekom dana nalazili su se u Županji gdje su djeci iz toga grada, a u okviru manifestacije Vukovarsko-lutkarsko proljeće darivali predstavu Blago babe mrzulje. Na Vukovarskom lutkarskom proljeću u Iloku će u petak izvesti predstavu Jaje. Nova samostalna izložba fotografija Marine Filipović-Marinše postavljena je u Crvenoj malini. Fotografski radovi mlade osječke umjetnice mnoge su već asocirali na poznati umjetnički pokret početka 20. stoljeća, odnosno secesiju. Damir Hojka izabrao ju je kao i sudionicu svog fotoseminara Fotosofija 2007, dok su njezine fotografije objavljene u meksičkom udžbeniku fotografije Digital Dressing, koji se koristi u nastavi fotografije za srednje škole, a na kojima su objašnjena pravila kompozicije, atmosfere te pravilo trećine. Smjena oblaka i sunca karakteristika je današnjih dana u Osijeku. Sutra se očekuje i kiša, a potkraj dana razvedravanje. Meteorolozi danas u Osijeku bilježe 17 celzijevih stupnjeva, relativnu vlažnost zraka od 43% i tlak 1007 hektopaskala.